Dođi, duše sveti, dođi pomoćnom zagovoru bezgrešnog srca Marije, tvoje preljubljene zaručnice. Iz Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus mnoštvu: Ja sam kruh života. Tko dolazi k meni, neće ogladnjeti. Tko vjeruje u mene, neće ožednjeti nikada. No rekoh vam, vidjeli ste me, a opet ne vjerujete. Svi koje mi daje Otac doći će k meni i onoga tko dođe k meni neću izbaciti. Ja siđoh s neba ne da vršim svoju volju, nego volju onoga koji me posla. A ovo je volja onoga koji me posla, da nikoga od onih koji mi je dao ne izgubim, nego da ih uskrisim u posljednji dan. Da, to je volja Oca mojega, da tko god vidi Sina i vjeruje u njega, ima život vječni i ja da ga uskrisim u posljednji dan. Hvaljen Isus i Marija, dragi podsmo vaši, sve vas od srca danas pozdravljam, ali sve vas koji nas pratite putem Laudato televizije. Dobro znamo da nečiju vjeru najbolje vidimo u načinu kako neka osoba živi, a osobito kako se ophodi i kakva je sa svojim bližnjima, ali isto tako i u njezinoj povezanosti s Bogom. Iz toga možemo zaključiti da se Božja riječ najbolje može tumačiti ako se mi zagledamo u nečiji život. Čovjek koji tu istu Božju riječ zapravo živi u svojoj svakodnevici. Drugim riječima, ljudski život najbolji je tumač Božje riječi. Ali obratno, Božja riječ najbolje se može vidjeti i tumačiti u svjetlu ljudskog života. Zašto ovo spominjem? Zato što u današnjem prvom čitanju koje nam crkva donosi iz djela apostolskih slušamo što se to događalo u počecima prve crkve. I čitamo da se učenik Filip nije sakrio od provoditelja. On je i dalje išao hrabro i navještao Božju riječ. Na to nas poziva Isus i danas u Evanđelju, a da kaže na osobiti način: A ovo je volja onoga koji me posla, da nikoga od onih koje mi je dao ne izgubim, ne da ih uskrisim u posljednji dan. Braći i sestre, to je poziv i svima nama. Mi smo oni koji smo u Isusa povjerovani i pozvani smo na osobiti način svjedočiti bez obzira na bilo koje okolnosti, bez obzira što se oko nas događalo, bio mir, bili progoni, ako smo u njega povjerovani i ako u njega vjeruješ, brate i sestro, tada imaj pouzdanja da će ti on uvijek dati snage. Amen.